Nakon što je u medijima odjeknula vijest o gradnji 36 metara visokog antenskog odašiljača na jednom od najljepših elafitskih otoka, s predstavnicima Dubrovačke gradske uprave sastali su se i predstavnici uprave tvrtke odašiljača i veza, koji su zaključili kako do konkretnog rješenja koje će zadovoljiti interese Lopuđana nije moguće doći u kratkom roku, pa je cijela priča stavljena na razmatranje. Predsjednica Društva za zaštitu spomeničke baštine tog otoka, Vlasta Glavović-Pulić, poručuje kako takav ishod djeluje kao mazanje očiju. A evo sad ćemo se javiti kao društvo i dogovorit ćemo se ko će biti predstavnik i uzdamo se u ove ljude koji su gore na brdu, koji imaju kuće, koji će sigurno malo jače potegnuti. Ističe kako je velika šteta napravljena te kako je teško gledati kako se radovi iz dana u dan nastavljaju. Ipak vjeruje kako je gradonačelnik sve znao. Pa znao je, ali možda je predvidio koliko će biti. Mislim, eto, tako. Žao nam je što nije nam to bilo prezentirano, da je bilo prezentirano mjestu, vidljivo. Teško nam je gledati, eto. Stanovnik Lopuda Ivo Mihajlović za Dubrovačku televiziju dio odgovornosti prebacio i na društvo kojim je Glavović Pulić na čelu. Rekao je kako su trebali odmah reagirati. Pa eto, možda da smo znali, pa ako jedan ne vidjelo bih više bih reagiralo. Ipak Glavović Pulić podržava Mihajlovića u namjeri da pokrene navedene tužbe. Pa sigurno da kad smo se poduzeli i peticije i to i vizavi ovih ljudi, posjetioca Lopuda, moramo se boriti. Najlakše je, kako dodaje, postaviti toliki odašiljač. Ono što je teško i na čemu se treba raditi, ostaje komunikacija s onima koji će s tim odašiljačem ostati i živjeti.